Evropski fond za Balkan raspisao je konkurs za stipendiranje državnih službenika sa Zapadnog Balkana 11. put. Cilj programa je podizanje kapaciteta javne uprave i razvoj ljudskih potencijala. O ciljevima programa, stanju u javnoj upravi, napretku u njenoj profesionalizaciji govori Milena Stefanović iz Evropskog fonda za Balkan. Dobroveče i hvala što ste s nama. Dobroveče, hvala vam. Kakvu mogućnost dobijaju državni službenici ovakvim programom? Pa u suštini ovaj program menja njihov život i to kažu svi oni koji su prošli kroz naš program. To jeste stručno usavršavanje, ali to je jedno regionalno povezivanje, zato što mi program počinjemo jednim zajedničkim seminarom u Berlinu, onda oni odlaze na jednu praksu koja traje 8 nedelja ove godine i onda završavamo zajedničkim skupom u jednim od gradova Evrope. Ovo je velika njima prilika za učenje. Oni tu razvijaju svoje kompetencije, oni tu upoznaju politike Evropske unije i ono što je najbitnije, oni odlaze u zemlju koju su sami izabrali, u ministarstvo u kome rade u svojoj zemlji, a onda, na primjer, biraju nemačko ministarstvo koje je paralelno sa onim čime se oni bavi u svojoj zemlji i oni tamo uče ono što rade u svojim državama, odnosno u svojim ministarstvima. Tako da je to jedan program koji u suštini je zamišljen tako da oni mogu zaista da nauče od kolega koji rade u nekim administracijama koje su daleko razvijenije od naše posao, kako se vode projekti, kako se donose zakoni i tako dalje, zavisi čime se već bave. Ovo je 11. put, znači prethodnih 10 nekih ciklusa je prošlo. Da li je program i dalje onakav kakav je bio osmišljen na početku ili se menjao tokom vremena i koliko će biti otvoren, kolika je potreba za ovakvim načinom edukacije? Potreba je velika. Zato što je ovo regionalni projekat. Mi svake godine biramo 20 najboljih kandidata iz celog regiona. Nema ključa, znači nema nikakve. Zaista je samo kvalitet kandidata presudni kriterijum. Potreba je znači velika, ali program se jeste negde malo prilagođavao prioritetima u evropskim integracijama. Znači, mi uvek pratimo strategiju proširenja Evropske unije i prioritete, odnosno prioritetne oblasti koje strategija donosi i u skladu sa tim objavljujemo i konkurs. Tako da, na primjer, ove godine imamo jednu novinu i po prvi put je oblast nauke i obrazovanja ušla u kriterijum za kvalifikaciju da se ljudi prijave iz tog ministarstva. I kakva znanja i iskustva donose službenici sa tih obuka? Koliko se može videti primjena na njihovom radnom mestu onoga što je naučeno? Da li postoji neka vrsta feedbacka, monitoringa? Da, pa u suštini najveći tu izazov je da kada se oni vrate, da oni primjene ono što su naučili. Odnosno, naša ideja je bila da oni donesu promene u svoje male jedinice, ali je tu najveći izazov njihovo napredovanje. Jer često se desi da oni kada se vrate nemaju mogućnost napredovanja kao što smo se mi nadali kada su oni otišli na ove programe i kada naučete neke nove veštine. U suštini mislimo da proces, odnosno ceo program evaluacije i vrednovanja u javnom sektoru nije rešen, da ne postoji sistem koji podržava inicijativu, podržava kompetencije i njihov razvoj i nadamo se da će se to promeniti sa ovom novim zakonom koji se najavljuje o vrednovanju državnih službenika, koji bi trebalo, nadamo se, da bude objektivniji. Govorite o teškoćama po povratku sa ovakvih programa, a da li se dešava da možda kvalitetni kandidati ne mogu da dobiju odobrenje svojih ministarstava ili nezavisnih institucija za usavršavanje? Da, nažalost, to je u stvari jedan od najvećih problema i nažalost moram da kažem da je najveći u Srbiji. Prvi izazov koji oni moraju da pređu, odnosno prva prepreka je da ih pretpostavljeni puste. Jer dešava se da pretpostavljeni žele da puste, ali puste one možda za koje oni smatraju da su dovoljno dobri. A mi im kažemo ne, odobrite svima koji misle da ispunjavaju kriterijume, a mi ćemo da biramo. I mi to na kraju i radimo, jer naša selekcija je potpuno objektivna. Mi imamo tehničku selekciju i kvalitativnu selekciju. Kvalitativnu selekciju radi jedna komisija koja procenjuje kapacitete i znanja. Znači, kvalifikacije i kompetencije kandidata. Tako da oni, na primjer, posle intervjua kažu da nikad u životu nisu imali ozbiljni intervju. Znači, uključujući možda intervju kojim su došli na poziciju u državnoj službi. Tako da to jeste izazov. Mi se nadamo, mi evo i posle 10 godina zovemo praktično one koji odlučuju u ministarstvima da razmisle o ovome kao jednoj prilici da dobiju državnog službenika koji će imati neka nova znanja i da to iskoriste za dobrobit celog njihovog sektora. Jer dešava se da oni to smatraju kao da, to je tvoja privatna stvar, ti to radiš za svoj CV, u suštini šta mi imamo od toga. I dešava se, nažalost, da državni službenici moraju da uzmu neplaćeno odsustvo po 2 ili 3 meseca koliko traje program da bi bili na stipendiji. I vrate se onda kao privatne osobe koje žele da nešto tu menjaju i da dele to znanje, ali ne nalaze uvek na pozitivan prijem kod kolega i kod direktora. A da li dobijete možda ponekad i opravdanja tipa da nema dovoljno kadrova i da jednostavno poslodavac ne može da pusti svog zaposlenog da odvoji određeno vreme za edukaciju? Pa tačno je, ali po zakonu o državnim službenicima oni imaju obavezu i pravo na stručno usavršavanje, a ovo je jedan zaista prestižni program. Ja verujem da se dešava da oni nekad nemaju dovoljno ljudi koji su obučeni za pojedine poslove, ali malo je stvari planiranja i ulaganje u te kadrove, zato što je to investicija za sve nas praktično, ne samo za te ljude. Pričamo o profesionalizaciji javne uprave, uopšteno govoreći. Šta je njen cilj? Da li postoje određene rampe koje moraju da se pređu ili je cilj put sam po sebi koji vodi ka većoj profesionalizaciji? Pa ja bih rekla jedno i drugo, zato što ova naša profesionalizacija i reforma traje već recimo 18 godina. I meni se čini da se jeste nešto uradilo, ali ne dovoljno. Generalno ništa nije dovoljno u ovoj zemlji i da mora da postoji jasna politička volja, da mi napokon moramo da imamo profesionalni sistem javne administracije zasnovan na zaslugama, a ne na političkoj pripadnosti. Jer, na primjer, uzmite samo činjenicu da na položajima državnih sekretara su politički funkcioneri praktično i to je jasno, ali činjenica je da na pozicijama pomoćnika ministara bi trebalo da budu stručni ljudi. Da li su uvek to stručni ljudi koji su ljudi iz ministarstva ili su oni dovedeni po nekom drugom sistemu i ključu? U praksi se pokazuju da ti pomoćnici, na primjer, nisu uvek iz struke, nego su dovedeni iz nekih drugih sistema i tako dalje. Da li takav utisak provlađuje u određenim nekim poljima, u određenim ministarstvima ili je to primenjivo? Nemamo istraživanje, iskreno. Ja to zaista ne znam, ali razgovarajući sa našim stipendistima kada se vrate u svoje institucije, uglavnom vidimo da to njihovo napredovanje posle svih kompetencije koje steknu ne ide tako brzo. Moram da kažem da u nezavisnim institucijama jeste situacija bolja, jer, na primjer, prošle godine Kancelarija ombudsmana je pozvala apsolutno sve koji misle da mogu da se prijave na konkurs, da se prijave. Oni su se prijavili, imali smo 3 ljudi iz Kancelarije ombudsmana koji su bili fenomenalni. Svo 3 kandidata, tako da nismo rekli ne, mi ćemo jednog primiti. Mi smo ih primili svo 3. Da li mislite da, ne znam, da li su možda i nezavisne institucije manje privlačan politički plen, pa do sada su možda bile, ne znam da li će tako ostati i kako će se, odnosno mislim da Evropska unija tu insistira da one zaista budu nezavisne, jer do sada jesu bile, evo vidimo da gospodin Šabić ide, pa ćemo vidjeti šta će se tamo dešavati. Ali u suštini ti ljudi koji su iz tih institucija se i prijavljivali zaista su bili veliki profesionalci kada su se vratili, a sad očekujem da oni mogu lepo da napreduju i da ostvare tu napokon saradnju sa institucijama u kojima su bili. Na primjer, ove godine su bili u Kancelariji ombudsmana u Sloveniji i imaju jako lepe iskustva. Kada pogledate to napredovanje polaznika ovog programa dalje u službi ili primjenu onog što je naučeno, da li imate neki uvid koliki procenat uloženog vremena u određene kandidate se na kraju ispostavi u toj profesionalnoj javnoj upravi? Jako teško pitanje. To ćemo vidjeti tek za par godina. Mi radimo stalno istraživanje naših ljudi. Nažalost, desi se da posle stipendije oni napuste državnu službu jer ne vide sebe više u tome. Otvorimo neke vidike, promenimo im život. Tako da mnogi odu na različite strane, mnogi odu iz zemlje, odnosno iz Srbije. Naprimjer, imali smo prošle godine situaciju da je jedna devojka otišla. Ja očekujem da će se to isplatiti na kraju, jer ljudi će doneti te na kraju promene i oni su ti koji moraju da implementiraju sve te reforme koje se očekuju i koje su dobre za društvo. Mi se nadamo da ćemo nastaviti da radimo ovaj program i da ćemo imati još polaznika iz regiona i da će to na kraju biti jedan pozitivan uticaj koji ćemo imati. Godinama unazad je na snazi zabrana zapošljavanja u javnom sektoru. Za ovu godinu se najavljuju promene da bi ta zabrana mogla da prestane da važi, ali da se uvede jedan novi sistem gdje bi postojao sistem kvota po sektorima koji bi obuhvatao mnogo šire oblasti nego što je to ranije bio slučaj. Kakve promene očekujete na tom polju? Govore sad, jedino što sam čula iz medija, to je da će biti neka evaluacija na osnovu kompetencija državnih službenika. Ja koliko znam, arhitektura kompetencija je veliki izazov u menadžmentu ljudskih resursa i mislim da će prvo morati velike obuke da prođu direktori ljudskih resursa u ministarstvima, odnosno u kadrovskim službama, jer sam sigurna da oni prosto je nemoguće da imaju znanje iz procenjivanja kompetencija. Tako da težak put sledi i oni u stvari najavljuju te kompetencije, odnosno na evaluaciju kompetencija za ljude koji dolaze. Nisam sigurna šta će raditi sa ljudima koji su već tamo i kako proveravaju kvalifikacije. Jer zaboravila sam da kažem, jedan od velikih izazova za kandidate je to nepoznavanje engleskog jezika. Jer ljudi koji se bave evropskim integracijama u ministarstvu, na primjer, naravno da govore, ali u ovim stručnim ministarstvima, na primjer, to jeste problem. Da ne govorimo o drugom jeziku, jer mnogi od njih idu u Portugal, Nemačku, Austriju i u Francusku. Drugi jezik je isto retko kad nađemo kandidata koji može da radi na tom nekom drugom jeziku. Hvala vam puno na vremenu koje ste odvojili za naše gledalce. O konkursu za stipendiranje državnih službenika sa Zapadnog Balkana razgovarao sam sa Milenom Stefanović iz Evropskog fonda za Balkan.